Prvi potpredsednik Hrvatske vlade, Radimir Čačić, proglašen je krivim za saobraćajnu nesreću u Mađarskoj i osuđen je na 22 meseca uslovno na rok od 3 godine. U nesreći na autoputu u Mađarskoj, Čačić se svojim automobilom zabio u mađarsko vozilo koje se kretalo ispred njega, pri čemu su smrtno stradale dve osobe. Reč je o nepravosnažnoj presudi suda u Kapošvaru. Sudija je gotovo u potpunosti prihvatila argumentaciju Čačićeve odbrane, a potpredsjednik Hrvatske vlade zadovoljan je presudom. Katalin Liptak, koja je u nesreći izgubila suprugu i majku, bila je vidno nezadovoljna izrečenom presudom, a tužilaštvo je uložilo prigovor na obrazloženje presude kojeg je iznela sudija. Nakon izricanja presude, prvi potpredsjednik Hrvatske vlade rekao je da nije imao nikakvih očekivanja i da je na sudu bilo da donese odluku, a da je na njemu da svaku presudu prihvati. Ovu presudu sam prihvatio, bez obzira što formalno pravno moj odvjetnik i dalje smatra da se treba žaliti da sam ja nevin, formalno pravno. Druga stvar, ljudska odgovornost i suosjećanje. Ono što je za mene bilo ovdje izuzetno važno, da ta uvjetna presuda u sebi sadrži jednu dopunsku odluku koja nije standard ni u mađarskom pravosuđu, a kod nas uopće ne postoji, da se trenutkom početka valjanosti presude briše svaki kriminalni dosje. Drugim rečima, ne nakon što istekne uvjetna presuda, nego istog trenutka ja nemam nikakav dosje i nitko ni na kakav način me ne može zbog toga u javnosti prozivati. To dodatno ukazuje na stupanj moje nevinosti, odnosno odgovornosti. Ostalom, vidjeli ste i sami da sve što sam govorio je potvrđeno. I brzina, i uvjeti vidljivosti, i što su medicinske vještaci rekli o svjetlu i pojasnili. Hvala. U Kapošvaru je naš Ivan Čorkalo. Ivane, kako je obrazložena presuda? Presuda je obrazložena vrlo kratko i sažeto, ako se uzme u obzir da je iznošenje završnih riječi tužiteljstva i obrane trajalo gotovo 4 sata. Sutkinja Krištin Kostjak gotovo je u potpunosti prihvatila argumentaciju Čačićeve obrane, odnosno, s druge strane, niti jedna tvrdnja koju je iznijelo tužiteljstva, ni jedan dokaz, nije se mogao sa 100%-nom sigurnošću potvrditi. Nekoliko je glavnih faktora navela u svojoj presudi. Najprije vremenske prilike. Nije se moglo sa 100%-nom sigurnošću tvrditi kakve su vremenske prilike bile u trenutku nesreće. Čačić je rekao da je do nesreće došlo jer je uletio u oblak magle i nije vidio automobil ispred sebe, dok je vozačica tog automobila tvrdila da je vidljivost bila dobra, gotovo do 4 km, to je pokazalo vještačenje hidrometeorološkog zavoda. Zatim nije se mogao utvrditi ni točna brzina u trenutku kada je došlo do sudara. Tu su se bitno razlikovali iskazi dvojice vještaka. Jedan je tvrdio da je Čačić vozio brzinom do 165 km na sat, a drugi pak da je vozio normalno, odnosno zakonski omogućenom brzinom od 125 km na sat. Sutkinja je prihvatila ovo drugo vještačenje i utvrdila da Čačić nije vozio prebrzo. Također nije utvrđeno da li je vozačica auto koji je udario Radimir Čačić u trenutku nesreće imala upaljena svjetla. Ona je tvrdio da li da jest. Čačić je tvrdio da on u trenutku sudara nije vidio nikakva svjetla, ne da nisu bila upaljena. Također utvrđeno je da je jedan od dvoje poginulih u automobilu bio vezan sigurnosnim pojasem da bi sasvim sigurno preživio nesreću. No, sutkinja se najviše kritički osvrnula na zapisnik policije neposredno nakon nesreće. Ona je gotovo ih proglasila nesposobnim, rekla je da je on bio prepun čak i gramatičkih pogrešaka i da iz njega se nije mogla izvući niti jedna činjenica. A važno je spomenuti da je upravo na temelju tog zapisnika napravljeno vještačenje prometnih vještaka. Anvari? Koji se sljedeći pravni postupci mogu očekivati od tužilaštva i odbrane? Kratko si spomenula, obje strane, tužiteljstvo, dakle i Čačićeva obrana, najavile su žalbu na presudu. Tužiteljstvo je nezadovoljno dodijeljenom kaznom, dakle 3 godine uvjetno, odnosno 22 mjeseca zatvora, uz rok kušnje na 3 godine, Čačić dakle ide u zatvor, ako iduće 3 godine ponovi nešto slično. Dok s druge strane, Čačićev odvjetnik Petar Zamišić, jedan od najpoznatijih mađarskih odvjetnika, smatra da je Radimir Čačić nevin, tako da će taj postupak dobiti svoj nastavak na višoj instanci. A kakve se, Ivane, političke posljedice ova presuda može imati? Po svemu sudeći, Radimir Čačić i dalje ostaje prvi potpredsjednik Hrvatske vlade. On je sam u nekoliko puta rekao da će podnijeti ostavku ukoliko
presuda bude osuđujuća, bezuvjetna. No u ovom slučaju, eto, on je osuđen na uvjetnu kaznu od 3 godine i sam smatra da nema potrebe da odstupi sa svoje funkcije. S druge strane, Čačić je proteklih nekoliko dana dobio veliku potvoru hrvatskog premijera Zorana Milanovića, koji je rekao da se protiv Čačića zapravo vodi prava medijska hajka. To sasvim sigurno veliki posljedica će biti, bit će burno na političkoj sceni u Hrvatskoj, jer će oporba i ovu uvjetnu osuđujuću presudu iskoristiti za napad na vladajuće. Zapitat će se sasvim sigurno postoje li dvostruki standardi u hrvatskoj vladi. Evo, podsjetimo da je u proteklih nekoliko mjeseci, odnosno 6 mjeseci mandata vlade Zorana Milanovića, čak 3 ljudi moralo otići zbog nepravomoćnih presuda ili postupaka koje se protiv njih vode, a posljednja u nizu bila je ministrica zaštite okoliša Mirela Holi, koja je navodno upravo pod pritiskom Radimira Čačića morala napustiti svoju funkciju. U svakom slučaju, moglo bi biti burno na hrvatskoj političkoj sceni u idućem periodu. Bio je to naš reporter Ivan Čorkalo, uživo iz Kapušvara u Mađarskoj.